Bog, drage moje, dobrodošle u Favorite studenog. Udobno se smjestite jer krećemo. Današnje favorite započet ću sa parfemom. Dakle, protekli mjesec najviše sam koristila jedan pomalo neobičan parfem. Pronašla sam ga u Milleru i zapeo mi je za oko zato jer je bočica jako simpatična, a i naziv parfema je vrlo originalan. Riječ je o Star Wars parfemu. Riječ je o cvjetnom mirisu i onako ima malo dašak orijenta u sebi, ali je vrlo primjeren i za dan i za večer i jako se zgodno otvara. Ovak stisnete tu i samo zaokrenete i onda pipac gore iskoči, isto tak se i zatvara. Predivno miriši i eto, najviše sam ovaj parfem koristila u studenom. Što reći o njemu još ne znam, osim da ga možete pronaći dakle, samo u Miller prodavaonicama, nisam ga vidjela nigdje drugdje. Ovo je ženski miris, a dečki mogu birati između dva muška. Dakle, za cure ima samo jedan, a za dečke dva. U proteklom mjesecu najviše sam koristila Art Deco nijansu za konturiranje i to u nijansi Milk Chocolate broj 22. Ovo je jedna jako lijepa, onako lagano neutralna nijansa. Čak ima možda malo hladnog podtona više nego toplog, pa je upravo za konturiranje dakle, jako dobra. Ako ste gledali bilo koji od mojih Get Ready With Me videa, mogli ste već vidjeti da koristim dakle, ovu nijansu za konturiranje, način na koji ju koristim, dakle stavljam ju sa ovom Real Techniques četkicom, odnosno kistićem, pardon, ispod same jagodične kosti, lijepo razblendam i eto onako vizualno lagano suzim lice i dam mu lijepe nježne konture. Što se tiče proizvoda za njegu usana, najviše sam koristila Uriage Exmos balzam za usnice. Njega sam dobila u tester boxu i čim sam ga otvorila, počela sam ga dakle, koristiti. Jako sam s njim zadovoljna, ostalo mi ga još malo. Lijepo njeguje usnice, hidratizira ih i odlična je podloga za omiljeni ruž. Ovaj proizvod sam dugo željela imati u svojoj kolekciji i nikako da ga se dočepam, ali eto, u Kozmu sam ga kupila prije 2 mjeseca i kao što sam rekla, protekli mjesec sam ga najviše koristila. Riječ je o Revlonovom ružu iz kolekcije Butter ruževa, Butter ruževa, a ovaj moj je u nijansi 095 Creme Brulee. Ova nijansa odlična je za svaki dan, usne također osim što im daje lijepi sjaj i njeguje. Istovremeno i eto, praktički sam ga koristila svaki dan za posao, nije nametljiv, vrlo je onako neprimjetan, a opet usnama i licu daje jedan nježni sjaj i svježinu. Što se tiče omiljene maskare, ovaj mjesec ću u svoje favorite uvrstiti ovu Rimmelovu maskaru. O njoj sam napisala cijeli članak na Šminkerici, svoje prve dojmove. I prvi dojmovi su definitivno pozitivni. Međutim, ne mogu reći da je ovo moja top omiljena maskara i ne bi ju inače uvrstila u favorite mjeseca da nema jednu jako zanimljivu i specifičnu zanimljivost. A to je da ova maskara kad ju nanesete, sve super, dakle lijepo lagano produži trepavice, ne da preveliku gustoću, ali lijepo ih potamni. Četkica je isto dosta velika. Ali ono što je najzanimljivije je to da se može skinuti uz pomoć tople vode. Dakle, ne trebate nikakav odstranjivač šminke, dovoljno je samo da na oči nanesete toplu vodu, običnu toplu vodu,
i maskara jednostavno sklizne s trepovica dolje. Dakle, nevjerojatno lako se odstranjuje i zato mi se jako svidjela i na dnevnoj bazi sam ju koristila cijeli studeni. Znači, s micelarnom vodom lijepo pređem s bazinicom preko lica i onda se umijem i maskara fino šljuf ode dole toplom vodom. Tako da, eto, iz tog razloga je moj favorit studenog. Naime, i da nijedno sjenilo iz ove palete nije dobro, a je, odlično je, mislim da bi mi favorit ova paleta bila samo iz razloga što je ovoliko lijepa ambalaža. Mislim, ovo je nešto preslatko. Riječ je dakle o I Heart Makeup paleti u nijansi Death by Chocolate. Ovako izgleda paleta iznutra. Više manje sve nijanse su jako lijepo pigmentirane. Evo, pokazat ću vam samo neke. A ono što mi se posebno sviđa je da ovo ovdje sjenilo ne samo da se može koristiti kao sjenilo, već se vrlo lako može koristiti kao highlighter jer je nijansa apsolutno predivna. I fenomenalne pigmentacije. Stvarno, pigmentirana je top. Tako da definitivno ovaj mjesec, prošli mjesec, dakle u studenom sam najviše koristila ovu paletu sjenila. Jako mi je prirasla srcu i sigurno spada u paletice koje su mi trenutno omiljene. Jedna od omiljenih. Da, i naručila sam ju preko Pink Pande i platila sam ju nekakvih 49 kuna, ako se ne varam, jer sam baš naletila kad je bila na sniženju. Tako da, win-win. Moram priznati da protekli mjesec zapravo uopće nisam koristila puno puder. Nisam zapravo niti imala potrebu previše puder koristiti, s obzirom da sam cijeli mjesec više manje bila fokusirana na posao, odnosno odlazak na posao, a nisam željela previše opterećivati kožu teškom šminkom, tako da sam odlučila da će moj favorit za studeni, što se tiče dekorative za lice, biti ova Avène Hydrance Optimal krema u boji. Dakle, riječ je o laganoj kremi koja osim što ujednačava ten, lijepo i njeguje lice. Primjerena je za normalnu do kombiniranu osjetljivu kožu. Ima SPF 30 i jako mi se dakle kremica sviđa. Možda jedino sam malo fulala u nijansi. Možda mi je za tako nijansu do nijansu i pol pretamna. Ali nema veze jer kad se nanese lagano se zapravo prilagođava boji tena. A kad smo kod krema, onda definitivno moram spomenuti i preparativnu kozmetiku. Riječ je o ovoj Sače kremi. Dakle, o ovoj kozmetičkoj liniji Sače moći ćete pogledati cijeli video koji sam snimila. Jako mi se ova kozmetika sviđa. Prije svega zato što je bazirana dakle, na prirodnim sastojcima. Praktički nema konzervansa, nema umjetnih bojila, ništa. Full prirodno. Ima jedan specifičan miris. Ponavljam, miriši po prirodi, po maslinovom ulju i ružmarinu i medu i propolisu i ne znam zapravo što točno ima unutra, morala bi sad ići pogledati da vam krivo ne kažem, ali definitivno puna je prirodnih sastojaka organskog podrijetla i jako lijepo njeguje kožu, dosta je bogata, tako da s obzirom da je moja koža kombinirana, dakle normalna sa masnom T-zonom, onda mi je malo preintenzivna recimo za jutro kad trebam nanijeti šminku na lice nakon kreme, ali zato ju redovito koristim navečer. I ujutro je koža
predivna, mekana, nahranjena, zdrava. Prije same njege kožu, odnosno lice, treba dobro očistiti i zato u favorite studenog definitivno moram ubrojiti i ovaj predivan mali uređaj o kojem vjerujem da ste već puno čuli jer je stvarno poprilično popularan i mislim da nema osobe kojoj se ne sviđa. Riječ je o Foreo Luna Play uređaju koji izgleda ovako. Snimila sam i kratki demo kako koristim ovaj Foreo uređaj. Stavit ću ga dolje u opis ispod videa, link, pa možete pogledati kako to izgleda. A ono što me definitivno oduševilo kod ovog Forea uređaja je činjenica da osim što je mali, kompaktni, fino sjedne u ruku, ispušta kad se dakle upali 8000 pulsirajućih vibracija koje na taj način zapravo dubinski čiste kožu. Ove njegove silikonske, kako bi rekla, četkice, dakle dovoljno su nježne da vam neće kožu nadražiti, ali te pulsacije opet, dakle, kako bi rekla, omogućavaju da se koža dubinski očisti. Sad, postoji jedan mali ali koji definitivno neću reći da meni predstavlja pretjerani problem zato jer mislim da je ovaj uređaj vrijedan novaca koliko košta. Dakle, ono što je, ajmo reći, negativno je činjenica da se ovaj Luna Mini Foreo ne može puniti. Dakle, možete ga koristiti 100-tinjak puta. Nakon toga on više neće proizvoditi dakle, te vibracije, odnosno pulsacije, nego vam ostaje ovako samo ova četkica, znači čistač za lice. Jedna kolegica moja mi je na Fejsu napisala kao da joj se to čini bedasto, znači ako se ne može puniti da puno previše košta, cijena mu je 299 kuna. Kao koja korist nakon tih 100 korištenja, da je to onda bolje imati običnu silikonsku četkicu. I ja moram reći da prije nego sam probala ovaj Foreo uređaj, možda bi se s njom čak i složila, ali nakon što sam ga isprobala, ne, definitivno nije isto kao da imate običnu silikonsku četkicu, odnosno čistač za lice, jer razlika je dakle očigledna. Ponavljam, zbog svojih pulsacija dubinski čisti kožu, koža je puno čišća, puno glađa, sjajnija, nježnija i na kraju krajeva zdravija. A kad potrošite tih 100 korištenja, odnosno kad se uređaj isprazni, definitivno ga možete koristiti dakle, kao tu običnu silikonsku četkicu za lice, ali eto, on je zapravo i namijenjen da bude nekakva proba Forea općenito, pa da vidite ako vam se sviđa, dakle da možda uložite u neki od punjivih Foreo uređaja kao što su Luna Mini, Luna 2 i slično. Također ću vam ostaviti dolje link od web stranice gdje možete pročitati više o drugim Foreo uređajima, dakle ne samo o ovom malom slatkišu. I za kraj, jedan proizvod za njegu kose. Zapravo nije toliko njega koliko je kamuflaža. I to kamuflaža sjedih vlasi. Riječ je o Magic Retouch spreju za prekrivanje sjede kose i izrasta od L'Oreala. Dakle, riječ je o tu čarobnjaku. Već sam nešto pričala i pisala o ovom spreju za kosu i definitivno ću ponoviti dakle, da je ovaj sprej meni otkriće. Definitivno vam pomaže u onom prijelaznom razdoblju prije nego što odete frizerki na bojenje kose ili ako to činite sami kod kuće, jer će vam, kao što u opisu stoji, dakle pomoći da prekrijete sjede ako ih imate. Jednostavno dakle promučkate, stisnete i posprejate dio kose gdje želite prekriti sjede ili gdje jednostavno želite ujednačiti boju kose.
Ovaj moj je u nijansi smeđa do tamno smeđa. Možete ga kupiti još za crnu kosu, za plavu kosu i za svjetlo smeđu kosu, ako se ne varam. I uglavnom, odlično odradi posao. Postao je moj favorit mjeseca studenog, a bit će i nadalje definitivno u favoritima. Neću ga svaki put sigurno spominjati da vam ne dosadim, ali ja sam apsolutno oduševljena s ovim proizvodom. Cijena mu je nekakvih 50-ak kuna. Ja sam ga kupila u Milleru, mislim da ga možete kupiti u bilo kojem drogerijskom dućanu tipa DM, Bipa, Miller, a mislim da čak možete ovako naći u dućanima gdje imaju L'Orealove proizvode. I eto, priložit ću slikicu da vidite kako izgleda prije i nakon korištenja, izraz kose. I to je to. Hvala na gledanju, budite mi dobre, lijepe, pametne, vidimo se u idućem videu. Pusa, bok!